Dakle, ta rang lista na kojoj sam drugi je malo jednostavnija nego ova seniorska svjetska rang lista koja slično funkcionira kao u tenisu, dakle ovo što sam trenutno već top 100. Imamo 5 svjetskih kupova, 3 Grand Prix-a, kontinentalno u mom slučaju europsko prvenstvo i svjetsko prvenstvo. Osim toga ima još par turnira koji se zovu sateliti, to bi usporedio sa nekim kao challenger turnirom u tenisu, dakle za prvo mjesto se dobi puno manje bodova nego kad se osvoji neki Grand Slam. I na temelju toga se osvajaju bodovi i svake godine su turniri više manje na isto mjesto, ako se promijeni lokacija onda se samo mijenja za turnir koji je nestao i cijelo vrijeme bodovi se trebaju braniti, osvajati novi bodovi i tako više manje. Znači svake godine na tom turniru se očekuje da napraviš istu ili bolji performans? Tako je, ako ne onda se gube bodovi. Kako izgleda jedan meč? Dakle, jedna očelačka borba, naš turnir izgleda da na početku prvi dan turnira, ovo što ja radim, a prvih 16 na rang listi je slobodno, slijede kvalifikacije, gdje na početku se radi grupa od tipa 7 ili 6 mačevaca u svakoj grupi i svako sa svakim radi borbu do 5 ili 3 minute. U slučaju ako bude izjednačeni rezultat nakon 3 minute 2-2, radi se minuta produžetka gdje se bira prednost ko ako u toj minuti ne padne niti jedan poen ili ti tuš po mačevalačkom, taj pobjeđuje, a onaj ko prvi da, ko golden goal, ko prvi da tuš, taj i pobjeđi toj borbi. Nakon toga slijede eliminacije koje se radi do 15 ili ti 3 puta po 3 minute sa minutom pauze između i isto tako ako borba završi 12-12, na primjer, bira se ko ima prednost, minuta produžetka, ko prvi da poen, taj je pobjedio. I koliko onda vremenski traje borba? Pa vremenski borba može završiti realno za minutu, može neko pobijediti 15-2, a isto tako borba s obzirom na to da, to ću vam poslije isto tako reći, postoje discipline gdje tipa ja radim floret, postoji nevažeće, kao nevažeća površina i važeća površina i sad ako se često puta pogodi ta nevažeća površina, pošto se vrijeme zaustavlja i vraćamo se nazad na početne linije, dosta to traje i oduži se, pa eto znam borba trajati po pol sata jedna. Samo natjecanje koliko traje, koliko borbi u jednom natjecanju odradiš? Pa ti svjetski kupovi koje sam spomenuo ili Grand Prix-evi, nas je otprilike 200-tinjak na svakom tom svjetskom kupu ili Grand Prix-u. Kao što sam rekao, prvih 16 je slobodno, ostali rade grupu. Prvi dan se znači radi grupa što je većinom 6 borbi do 5, nakon toga 2 eliminacije do 15 da bi se ušao u taj main tournament kao top 64. Nakon toga, to je dan poslije uvijek, znači 2 dana se radi turnir. Nakon toga slijede eliminacijske borbe do finala i finale, dakle borbe za 32, za 16, za 8, za 4, za finale. Dakle sve ukupno 6 borbi do 5 i jedno 7-8 borbi do 15, tako bi se došli do finala. A kakva konkurencija u Hrvatskoj? Pa u Hrvatskoj nije baš neka velika konkurencija, eto ima nas par koji se bave ozbiljno time i to je ono što fali Hrvatskoj ili meni kako bi bolje i brže napredovao, jer iz tog istog razloga često idem van na pripreme pošto fali sparinga, to je nešto što u borilačkom sportu je gdje se najviše napreduje, što više sparinga, tako, što više sparinga, što više različitih natjecatelja ili ti borbi, sportaša, da bi se našla drugačija menzura, svako drugačije reagira i tako dalje, to je nešto gdje se najviše napreduje i iz tog razloga često idem van na pripreme, ali kod nas to je jako slabo. A gdje ideš na pripreme? Pa većinom Europa, većinom Italija, Austrija, Slovenija, Velika Britanija i tako, većinom Europa, ali kad je neki cijeljeni turnir, tipa turnir, jedan od tih svjetskih kupa, to je Grand Prix-eva je u 3. mjesecu u Kaliforniji, u Americi, onda isto tako kako se ide i zbog jet laga tjedan dana prije, onda se i tamo znaju odraditi pripreme tjedan dana, ali većinom ove pripreme dok nema turnira su tu negdje blizu susjednim državama. A koliko često onda imaš natjecanje? Pa natjecanje su, s obzirom na to da još uvijek, kažem, paralelno radim tu mlađu seniorsku U23 sezonu i seniorsku, pa skoro svaki drugi vikend. Da,
Znači, Jako često. u biti kad iš na pripreme, to sve onako tjedan dana, 2 tjedna maks. Tako, tjedan dana više manje, tjedan Da, dana, da. nije to nešto duže. Mislim, to pripreme što pričam su ono doslovno sparing pripreme. A da, koje- pogotovo tako u nekom natjecateljskom periodu. Tak je, tak je. A kako ti izgleda tipičan trening? Pa, ovak, eto, mogu ispričati cijeli tjedan. Ponedjeljak, srijeda imam 2 treninga dnevno. Radim sa kondicijskim trenerom s kojim radim ponedjeljak, srijeda, petak. U ponedjeljak smo uglavnom u teretani. Srijeda i petak odradimo u našoj načelačkoj dvorani, većinom neke agilnost, snaga bazična, pa brzina reakcije i tako neke ostale vježbe koordinacije. Osim toga, svaki dan ujutro imam prije treninga, da li je prije fizičkog tog kondicijskog treninga ili običnog mačevalačkog, imam individualno s trenerom pol sata, to je nama slično za uvježbavanje akcije poput nekog u boksu, tekvandovu ko obuče, to je stavi fokusere i onda se radi određene akcije uvježbava. Tako da, to radim prije svakog treninga, ponedjeljak, srijeda na večer je samo sparing, ovo što sam pričao, sad vezano za pripreme vani, dakle to je na večer 2 sata, skupimo se svi iz Zagreba tu u Domu sportova i spariramo 2 sata svako sa svakim ko hoće slobodne borbe. A ostali treninzi ovi utorak, četvrtak, petak, isto nakon kondicijskog, dakle zagrijavanje i stezanje, nakon toga ovisno o tome koji je plan i koji je dio sezone i tako dalje, ali uglavnom odradimo noge, nogice to mi zovemo, to je kretnja, to nam je jako bitno u mačevanju, možda najbitnija stvar, ne je bitna dobre menzuri, jer ne mogu, uvijek to moj trener ispriča i našali se kao jel mogu ja sad tebi odavde dati šamar, ne mogu, znači moram ti se približiti da ti dam šamar, ako dođem preblizu opet ne mogu, ne, tako da bitna dobre menzuri i bitna dobre distancije je najbitnija stvar u mačevanju kako bi došli do protivnika i radimo jako puno noge. Nakon toga se većinom oblačimo za mačevanje, spariramo, nakon toga istezanje i neka bazična snaga i eto, to je bilo to više manje.